kukuljanić i onda ne neki Božo. Šefe, šta ćemo još donijeti ako treba? Također je interesantno i to da je obradu, cjelokupnu obradu provodila policijska postaja Vodice. To je inače ovako složenije obrade, po pitanju kriminaliteta droga radi specijalizirani odjel kriminaliteta droga pri službenoj policiji. Dakle, radila policijska postaja Vodice, dakle širimo krug onih ljudi koji mogu nastaviti spriječiti ovako nezakonite aktivnosti. I ovdje zbog toga sad nam Duje Troskot sa desne strane zamjenik načelnika policijske postaje Vodice i sa lijeve strane Petar Dražić, voditelj grupe za obradu kriminaliteta. Dakle, u policijskoj postaji Vodice dovršeno kriminalističko istraživanje nad 40-godišnjakom osumnjičenim za kazneno djelo neovlaštene proizvodnje i promet drogama iz članka 190 stavak 2 i stavak 6 kaznenog zakona. Temeljem prethodno prikupljenih saznanja i provođenih različitih mjera i radnji kako bi se ta saznanja potvrdila, okončano višemjesečno kriminalističko istraživanje nad 40-godišnjakom iz Čiste Male, kojim je utvrđeno da je počinitelj kaznenog djela neovlaštene proizvodnje prometa drogama u svezi uzgoja biljaka kanabis u većim količinama i proizvodnje droge marihuane uz njeno pakiranje u manje paketiće dane distribucije, odnosno preprodaje prema korisnicima i kupcima na ilegalnom tržištu droga. Uz ishodovani nalog Županijskog suda u Šibeniku dana 21. lipnja 2022. obavljena je pretraga stambenog i popratnih objekata, obiteljske kuće uz popratni sadržaj i jednog osobnog automobila na području Čiste Male koje koristilo sumnjičeni, a ukupno je pronađeno i oduzeto. 15,9 kg droge marihuane vakumirane u vrećice, 148 stabljika biljke kanabis sativa veličine od 62 do 240 cm, procijenjene težine svih zajedno negdje oko 500 kg. 44 kanistra kemijskih sredstava za unapređenje rasta biljke, 146 komada industrijskih rasvjetnih tijela, 41 komad industrijskih ventilatora, 152 komada transformatora za pretvaranje električne energije, zatim uređaj za vakumiranje te ostala popratna oprema. I oduzeta oprema vrijedi više od 100.000 eura. Na 1 kg marihuane to bi značilo da se može zaraditi oko 50.000 kuna. Naravno, ako onaj koji prodaje drogu i onaj koji je nabavio